ideološke. Mislite odbaciti svoju politiku? Ne. Da, odbaciti svoju politiku. Ne postoji politika osim ideologije i vrijednosti. To se zove politika. Politika je skup vrijednosti iza kojih naša stranka stoji. Naša stranka stoji iza skupa vrijednosti koje se zovu zelena ljevica. I ne, mi nećemo odbacivati svoju politiku, svoj politički identitet, da bi s nekim koje potpuno s drugog, dijametralno suprotnog političkog spektra išli u koaliciju. To je prvo. Dakle, nećemo odbaciti svoju politiku. A? Zovimo to tako, jer to je politika. Taktike su drugo. A zbog taktike nećemo odbacivati politiku, ok? To je prva. Druga stvar. Znam da me pitate za Most. Ne. I kao što smo rekli u lipnju, u srpnju, u kolovozu, u rujnu, u listopadu, evo ponavljamo. Ne, nećemo ići u postizbornu koaliciju sa Mostom. Dakle, mi sa njima nećemo ulaziti u formiranje vlasti iz jednostavnog razloga što je velik dio njihovih politika nama ne samo politički i vrijednosno neprihvatljiv, nego je način na koji ih oni provode nama ne samo, neću reći samo neprihvatljiv, on je ono što danas sa svijetom ne valja. On je to. Njihov način komuniciranja prema biračima. To je radikalno populistički, doslovno kako vjetar puše, i cilja na apsolutno najniže strasti, podriva i raspiruje konflikte, jer na konfliktima dobivaju bodove, umjesto na građenju konsenzusa, i zauzimaju stavove koji su kontra znanosti, kontra bilo kakvih, nekakvih, kak da kažem, uobičajenih i opće prihvaćenih stvari. Razumijete? A? Kad ste me pitali na početku za afričku svinjsku kugu, gledajte, to je zarazna bolest svinja, od kojih više od 90% svinja umire. A? Potrebno je spriječiti širenje. Da li je država na vrijeme reagirala? Nije, mislim da je trebala ranije i da bi se spriječilo ovako veliko širenje zaraze. Da li je problem nekontroliranog uvoza, odnosno šverca? Sigurno je. I sigurno je to država zakazala. Ali da li država mora poduzimati mjere sprečavanja širenja zaraze? Pa da, mora. Pa hoćemo li o tome uopće razgovarati? Pa do kud su nas dovele takve stvari koje Most govori? Pa do toga da nam je procijepljenost djece pala ispod 90%, pa imamo hripavac u školi. Pazite, hripavac. Pa moja baka pokojna da čuje da postoji hripavac ponovno u školi bi se okrenula tri put u grobu. Pa je li to, mislim, razumijete do čega to dovodi? I onda mene neko pita da li ćemo s takvim ljudima otvoriti vlast. Ne, nećemo. Jer su neodgovorni. Jer je to neodgovorna politika. Ne samo što je desna, nego krajnje neodgovorna.